Želite smršaviti nekoliko konfekcijskih brojeva i biti zadovoljni svojim tijelom i to samo u 3 tjedna? Crno jaje i centar Trinity u Zagrebu i Rijeci imaju akciju koju ne smijete propustiti. Čak 15 vrhunskih tretmana mršavljenja, uključujući i novitet na hrvatskom tržištu, Twin kavitaciju, koja 2 puta brže uklanja masne stanice. Zahvaljujući laser centru Trinity, godinama uspješno održavam svoju liniju. Smršavite uz novitet na hrvatskom tržištu i to u samo 3 tjedna uz 15 tretmana mršavljenja, uključujući i Twin kavitaciju. U ovoj neponovljivoj akciji uz popust od čak 82% za samo 749 kuna. A ako sada nazovete 060-290-290 i kažete Twin, poklanjamo vam još 150 kuna i ova ponuda će biti vaša za samo 599 kuna.